Zagrebačko rodilište unutar KBC-a Sestre Milosrdnice od sada trudnice pregledava najsuvremenijim ultrazvučnim aparatom, zahvaljujući donaciji MK Grupe i AIK banke. Donacija vrijedna 100.000 eura dio je velikog regionalnog projekta Podrška obitelji koji ova grupacija provodi u Adria regiji. Želimo se ovim prilikom zahvaliti MK Grupi i AIK banki što su nas prepoznali u humanitarnoj akciji Podrška obitelji i sukladno tome odlučili KBC-u Sestre Milosrdnice donirati ultrazvučni aparat koji će se koristiti u našem rodilištu i na našoj klinici za ginekologiju. Osim u KBC-u Sestara Milosrdnica, donacije MK Grupe i AIK banke provodi se u još 6 rodilišta na području regije. MK Grupa i AIK banka su kroz svoj projekat Podrška porodici obezbedili donacije za čak 7 porodilišta širom regiona i to za porodilišta u Hrvatskoj, Sloveniji, Srbiji i Crnoj Gori, Bosni i Hercegovini. A za kompletan projekat koji pokriva ceo region je izdvojeno 700.000 eura. Ovakve društveno korisne inicijative privatnih tvrtki pomažu zdravstvenom sustavu u pružanju kvalitetne skrbi za zdravlje trudnica i rodilja. S obzirom da mi je ovo prva trudnoća, posebno mi je važna stručnost i profesionalnost liječnika kod kojih idem na pregled, kao i opremljenost bolnice najboljim uređajima koji se koriste prilikom pregleda. Projekt Podrška obitelji prošle godine dodatno proširen ovakvim donacijama rodilištima, dok je inače riječ o tradicionalnom programu fokusiranom na zaposlenike, koji zajednički provode MK Grupa i AIK banka. U 5 godina aktivnog provođenja ove inicijative nagrađeno je preko 700 obitelji i 1150 beba zaposlenika. Izražavamo zadovoljstvo što ste nam omogućeno da sudjelujemo u ovom projektu, da smo naš projekt Podrška obitelji proširili i van zaposlenih i obitelji MK Grupe na u biti rodilišta u cijeloj Adria regiji.